Z nami je lastnik firme Alumini Slamps gospodin Martin. Uh, pa evo za začetek nam lahko predstavite uh, brend. Firma je osnovana dvije tisuće trinajst odnosno firma obstaja od ranije, a smo se prej bavili trgovino a brend kot brend obstaja od dvije tisuće trinajst g v rijeci se, se nalazimo proizvodnjom rasvetnih teles in dizajnirajem za potrebe projekta in trga Um, je proizvodite masovno kao industrijska proizvodnja ili... Ne, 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 uglavnom je to manufaktura, mislim nije manufaktura, nešto izmeđuje. Znači, djelo Znači, pokušavamo postati industri, industrijski proizvođač. A radite više kao uh, za korisnika, kao custom made? Ne, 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 imamo proizvodni program, uh -huh i uglavnom surađujemo s arhitektima, interior dizajnerima s kojima to... Znači prema te interijere? Tako je, i... uglavnom, uglavnom profesionalne manje obiteljske kuće i stanove, a više nekakve male hotele, mm -hmm. restorane. A na ove, području regije, Balkana, Hrvatske? Uglavnom na, na području ove regije, uglavnom u Hrvatskoj. Nešto radimo i vani, uglavnom smo povezani uz arhitekte i dizajnere s kojima ukoliko i oni rade van, van Hrvatske, onda i surađujemo koje materijale koristite kao primarne u proizvodnji? Uglavnom se radi o metalima, o aluminiju mm -hmm. u 90%, onda što se koristi i mesinga, je tako i željeza. Mm -hmm. Uglavnom se u metalima. A koje dijelove radite ručno, a koje dijelove radite industrije? radi se uglavnom ništa ručno, sve se radi obradom strojeva, je tako, strojevi. Pa, spomenuli ste manufakturu, Pa, pa manufaktura u smislu, u smislu količine tako A -a. i nekakvog, ali industrijski je proizvedeno. Znači na CNC mašinama se radi stroje. Znači ipak je maskinog je, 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 da. Što biste rekli o dizajnu generalno? Uh... Pa o dizajnu puno <laughs> ne pa ne, stilski jeste više kao... Pa recimo nešto minimalistički. Minimalistički? Da, moderno. Više za, za nekakve uh ono velike prostore. Ma ne, ne, ne. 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 Znači i, i kuće i domovi. Pa može i to da naravno i primjenjivo je svude. A Ok, A, jel planirate izaći na neko globalno tržište ili? Pa da, da. Nadam se. Znači nije vam cilj ostati tu pa, nego naravno, se da. proširiti. Da, da. A Spakno. koliko imate ljudi u firmi? Troje. Troje? Da. Znači niste neka ogromna ne, korporacija, ne. ne, ne, ne. Mala firma da i uspijevate pokriti tržište Hrvatske. Da. Pa to je stvarno po... Mislim, u firmi svoje imamo zaposleno, međutim, outsourcamo tu obradu metala i tako da je više ljudi uključeno u samo proizvodnju. Nismo samo mi. I većina ovih nekakvih proizvođača manjih imaju outsourcano je tako ovaj, neke komponente i tako dalje. Da je puno više ljudi uključeno u... A što biste rekli o, o, o generalno o bojama o materijale ste spomenuli uh, jel sve biraju kupci ili vi imate u... Pa imamo neki standardni proizvodni program uglavnom se tu radi o, ili o nekakvim sirovim materijalima ili o, ili o crnoj i bijeloj boji to je najčešće uh -huh. uh, surađujete s još nekim brendovima pa da surađujemo sa puno ljudi puno evo sa gospodinom surađujemo ovaj i tako Radimo kastemizirano, ako je po potrebi nekog arhitekta i po zamisli nekog za određene projekte, radimo, da. Ja možete izdvojiti možda svoj najdraži projekt na kojem ste radili? Ne bi. Ne bi? Ne. Ne. Predstavljam da ih imate i za sebe. Pa ne? imam dosta. Okej, okay, ništa, želim vam puno sreće. Ja, hvala ljubav. Hvala vam. Ćao.